Danas nisam u moodu za date jer me smeta činjenica što se ne može u ovoj jednadžbi samo tako lako odrediti koliko je x, a koliko y. Ne kužim u čemu je problem. Pa rješenje je očito da je x jednako 5, a y isto 5. Čekaj, Plenki, daj razmisli. Pa zar je to jedino rješenje koje ovdje može biti? Pa ne vidim što bi drugo moglo biti. A imam poprilično dobru dioptriju. Plenkoviću, pa 6 i 4 kad se zbroje isto daju 10. Znači 6 i 4 su isto jedno rješenje. Isto tako su 8 i 2 jedno rješenje. I 1 i 9. I 3 i 7. Svi oni kad se zbroje isto daju 10. Ok, sorry boss, imamo samo par rješenja više. Imamo također i 9,9 i 0,1. Oni su isto rješenje jer u zbroju daju 10. Ili tipa 9,99 i 0,01. Dobro, skužio sam. Kad imamo jednu jednadžbu, a dvije nepoznanice, onda imamo mali milijun rješenja. Nemamo mali milijun, nego beskonačno mnogo, Plenki. Ajmo sad ovako. Dva broja kad se zbroje da daju 10, a kad se oduzmu da daju 4. Koji bi to bili brojevi, Plenki? A di me nađe sad, 7 i 3 je rješenje. I inače ovo se zove sustav dviju linearnih jednadžbi sa dvije nepoznanice. I ono ima samo jedno rješenje. A za razliku od Marinelinih problema, u sustavima dviju jednadžbi uvijek možemo naći rješenje. Čekaj, ako sam dobro skužio, rješenje nekog sustava su u biti neka dva broja koja trebamo istovremeno uvrstiti u oba dvije jednadžbe da bi dobili ove rezultate sa desne strane. Postajem sve više frustrirana kad čujem koliko Plenkiju treba da skuži neke basic stvari. Bolje da sam ostala spavat, eto, u krevetu. Bolje da nisam došla raditi ovaj cringe video. Ok, sad kada je čak i Plenki skužio što je sustav jednadžbi i što su rješenja sustava, idemo sad pokazati kako bi odredili rješenja ovog našeg početnog sustava. Pa već smo odredili da su rješenja x jednako 7 i y jednako 3. Pa ti si taj koji je to skužio, lol. To što sam ja to odmah skužio je zato što sam ja Sigma predsjednik. Ali ajmo sad pokazati univerzalni način rješavanja koji vrijedi i za najbolesnije sustave, tako da mogu laboranti riješiti sve takve zadatke bez problema. Prvi korak je da odaberemo jednu jednadžbu i iz nje izrazimo jednu nepoznanicu koju odaberemo. Neka to bude prva jednadžba i iz nje ćemo izraziti y. Čekaj, izraziti y, znači da ja y ostavim samog na jednoj strani, a sve ostalo prebacim na drugu stranu, jel? Svaka čast, Plenki. Thompson bi bio ponosan. Dakle, kad izrazimo y iz prve jednadžbe, dobivamo da je y jednako 10 minus x. I sada, budući nam je y 10 minus x, sada taj 10 minus x možemo uvrstiti u ovaj dolje y. I šta smo postigli time? Gle, Plenki, znamo da nisi pametan kao Gauss, ali fakat bi tebi trebalo biti očito da sa time smo dobili izilinearnu jednadžbu sa jednom nepoznanicom x. I sada kad smo saznali da nam je x jednako 7, sad ćemo ga uvrstiti u ovaj gore x i dobivamo da nam je y jednako 3. Tako smo dobili da je rješenje ovog sustava 7 i 3. Ovo se inače zove metoda supstitucije i s njom možemo riješiti sve sustave koji su kompliciraniji čak i od Vanje Stanojević. Pa, ovo je stvarno easy peasy lemon squeezy. Stvarno ne kužim zašto ti profesori uopće štrajkaju.